21. prosinca ove godine obilježava se važan datum u astronomskom kalendaru, prvi dan zime. No, što to zapravo znači? Pojam zima često budi slike snježnih pahulja, toplih kamina i šalica vruće čokolade, međutim to je puno više od hladnog vremena. Astronomska zima ima veliko značenje i važno je razumjeti što je točno razlikuje od zime kako doživljavamo u svakodnevnom životu. Mnogi od nas zamišljaju zimu kao fiksno razdoblje, no istina je da postoje dvije vrste zime, astronomska i meteorološka. Potonja nam je svima poznata, razdoblje od 3 mjeseca obilježeno niskim temperaturama i snježnim padalinama. Astronomska zima, s druge strane, precizan je pojam koji označava razdoblje između zimskog solsticija i proljetnog ekvinocija. Ova razlika je ključna jer nam pomaže razumjeti nagib Zemlje i njenu orbitu oko Sunca. Jedna od uobičajenih zabluda o zimi je da započinje 1. prosinca, no to vrijedi samo za meteorološku zimu. Astronomska zima, kao što sam već spomenula, počinje na zimski solstisi, datum koji se blago mijenja iz godine u godinu zbog eliptične orbite Zemlje. Ova varijacija može učiniti početak zime pomalo nepredvidivim, ali ne brinite, kasnije ćemo detaljnije obraditi ovu temu. Kroz povijest, zimski solstici imao je veliko kulturno i duhovno značenje. Mnoge drevne civilizacije slavile su povratak sunca i dolazak duljih dana. U nekim kulturama to je bilo vrijeme obnove i ponovnog rađanja, dok su drugi vjerovali da označava početak putovanja Boga Sunca natrag prema sjevernoj hemisferi. Čak i danas vidimo ostatke tih drevnih tradicija u blagdanima poput Božića i Julea. U mnogim azijskim kulturama zimski se solstici slavi kao Dongji festival, vrijeme kada se obitelji okupljaju i dijele tradicionalna jela poput okruglica i batata. U nekim europskim zemljama ljudi se okupljaju kako bi zapalili krijesove i pjevali pjesme, simbolizirajući povratak sunčeve topline. Ove proslave ne samo da prikazuju raznolikost ljudske kulture, već i naglašavaju našu kolektivnu fascinaciju promjenama godišnjih doba. Zimski solsticij također je igrao ključnu ulogu u razvoju drevne astronomije. Mnoge drevne civilizacije prepoznale su značaj solsticija i izgradile monumentalne strukture usklađene s putanjem sunca. Te strukture, poput Stonehengea u Engleskoj i Newgrangea u Irskoj, i danas nas fasciniraju pružajući uvid u umove naših drevnih predaka. Kako se dublje upuštamo u svijet astronomije, istražimo fascinantne detalje povezane sa zimskim solsticijem. Zemljina os je nagnuta pod kutom od približno 23,5 stupnjeva, što znači da je tijekom solsticija sjeverna hemisfera nagnuta od sunca. Taj nagib rezultira najkraćim danom u godini, pri čemu sunce izgleda kao da je na najnižoj točki na nebu. Znanost koja stoji iza ovog fenomena istovremeno je očaravajuća i složena, te je svjedočanstvo zadivljujuće ljepote našeg svemira. Kako zimski solsticij označava početak sunčevog povratka prema ekvatoru, on nas podsjeća da čak i u najmračnijim trenucima uvijek postoji nada za svjetliju budućnost. Zimski solsticij snažan je podsjetnik na cikličku prirodu života, gdje svaki završetak označava novi početak. Zaključno, zimski solsticij važan je događaj koji označava početak astronomske zime. To je vrijeme za slavlje, razmišljanje i istraživanje čuda koja nas okružuju. Stoga vas, dok zajedno ulazimo u srce zime, pozivam da podijelite svoje omiljene zimske tradicije u komentarima ispod. Ako ste novi ovdje, pretplatite se za još raznolikog sadržaja. Hvala vam na gledanju i vidimo se uskoro u novim avanturama. Do tada, uživajte u zimi i ostanite zdravi i sretni.